Dok zima polako prolazi i dani postaju sve duži, pravo je vrijeme da počnemo razmišljati o vrtlarenju. Februar je savršen mjesec za sadnju određenih biljaka koje će nas nagraditi bogatim prinosima u proljeće i ljeto. Prvo, hajde da se prisjetimo zašto je vrtlarenje tako korisno. Osim što osiguravamo svježe povrće za našu porodicu, vrtlarenje je i odličan način za opuštanje, povezivanje s prirodom i poboljšavanje našeg zdravlja. Ako još niste krenuli s pripremama, ne brinite, sada je idealan trenutak. Pa koje biljke možemo posaditi u februaru? Evo vam neki od mojih prijedloga. Ali prije toga, dragi prijatelji, pretplatite se na naš kanal, potpuno je besplatno. Bilo bi nam drago i da lajkujete ovaj video. Hvala vam puno na tome. Luk i češnjak savršeni su za sadnju u hladnijim mjesecima i pružaju izvrsnu osnovu za brojne recepte. Špinat i blitva. Ovo su biljke koje vole hladnije temperature i brzo rastu, pa ćete uživati u prvoj berbi prije nego što mislite. Mrkva i peršun idealni su za direktnu sjetvu, a tlo još uvijek ima dovoljno vlage za njihov razvoj. Sjemena paradajza i paprike. Vrijeme je da ih posijemo u kontejnere ili mini plastenike kako bismo pripremili sadnice za presadnju kada zatopli. Ove biljke su ne samo jednostavne za uzgoj, već će vas i motivisati da provedete više vremena na svježem zraku i uživate u procesu stvaranja vlastitog malog vrtnog raja. Zapamtite, vrtlarenje ne mora biti savršeno. Uživanje u procesu je najvažnije. Ako imate svoje prijedloge za sadnju u februaru, napišite ih u komentarima. Volimo čuti vaše ideje i savjete. Hvala vam što ste gledali. Ne zaboravite ovaj video lajkovati i podijeliti ga sa svojim prijateljima na društvenim mrežama. Sretno s vašim biljkama i vidimo se u sljedećem videu.